Pa invalid sam već 24. godina, a snalazim se dobro. Ja sam inače prilično samostalan. Imam jedino problema sada sa snijegom. Pada snijeg, kad pada snijeg, onda ako se ne očisti dobro. Ali inače drugo sve mogu. Ja posjećujem sve događaje. Uglavnom sve što mogu radim sam. Ja sam u Dugo Selo došao živjeti zbog toga što su mnoge stvari bolje prilagođene za osobe sa invaliditetom nego u Vrbovcu gdje sam ranije živio. Tu doista svaka čast, tu su učinile mnogo napora i mnoge barijere su uklonjene. Tako da mogu na mnoga mjesta, ne mogu do policije, u centar za socijalni rad se ne može ovdje, to nije dobro prilagođeno. Ili recimo nije prilagođeno ovdje za gradsku knjižnicu u Dugom Selu. Jer zgrada u kojoj se nalazi gradska knjižnica je jedno od središta kulturnog života u gradu. Knjižnica se nalazi gore na prvom katu, a osim knjižnice na prvom katu se još nalazi i dvorana u kojoj se održavaju razne kulturne priredbe, ne znam, likovne, muzički događaj itd. Uz tu zgradu postoji i lift. Lift je inače jako lijep, fantastičan i mnogi bi sanjali da imaju takav lift. Eto, tim liftom se vozim ako idem recimo apoteku, u banku, koji su ovdje na polu katu, ili gore mogu do lokala, tamo je bife, gostionica. Međutim, ne mogu do knjižnice i do... Ako želim gore, onda moram moliti ljude da me nose. Nose me gore kao mletačkog dužda. Srećom ovdje u Dugom Selu ima dobrih ljudi pa mi pomogne. Međutim, žao mi je što je lift za prvi kat gdje se nalazi skupština zablokiran, jer uprava knjižnice su sa druge strane, tamo gdje bi trebao biti izlaz za lift, sebi naredili čajnu kuhinju i priručno skladište. Mislim da to nije u redu, da se to moglo neko drugačije riješiti. Mislim da u gradu imaju sektor za društvene djelatnosti i da bi oni tamo morali imati sluha da nađu rješenje za to njihovo priručno skladište i to da za tu njihovu, ne znam, čajnu kuhinju. To je vjerojatno vezano uz neku kunu. To ne bi trebalo biti neki veliki trošak.